Ja sam znači doktor Denis Šeremagić, neurolog, zamjenik ravnatelja i voditelj službe za neurologiju opće bolnice Dubrovnik. Ja sam rođen znači, u Dubrovniku 1970. i odrastao sam na Pelinama, Montovjerni i na Gorici najvećim dijelom. Potom, tu sam se i školovao, završio osnovnu i srednju školu, nakon čega sam išao u Zagreb, sam završio medicinski fakultet, specijalizaciju, potom uslijedio doktorat znanosti i sve to ostalo što ide. Prema tome, Zagreb i Dubrovnik su tako neka dva grada za koje je vezan moj život i profesionalno djelovanje. Usprkos svim tim brojnim problemima kojima ljudi navode i poteškoćama u svakodnevnom nekakvom životu, ja sam optimista, ali takav sam valjda po prirodi. Ja smatram da je živjeti u Dubrovniku predstavlja jedan privilegij. A ulaskom u Europsku uniju očekujem da će to još više doći do izražaja. Svaki pojedinac, svaki građanin stvari u mogućnosti da nekim svojim entuzijazmom i angažmanom izvuče svega toga maksimum. Nije istina da mogućnosti nema, ovaj grad pruža puno mogućnosti, ali ih trebate iskoristiti. Prizma s kojoj jedan Zagrepčanin prosječni gleda na život u Dubrovnik je tako dosta optimistična, ali nije realistična. Oni nas doživljavaju kao jedno središte u stvari za nekakav ljetni provod, za godišnji odmor. Meni osobno ljetni mjeseci, ili tih 3-4 mjeseca godišnji predstavlja u stvari, kao i mojim kolegama, period kad smo najviše opterećeni, kad imamo najviše posla. Atmosferske prilike, visoke temperature, sve to dovodi znači, u tim mjesecima do toga da stanovništvo često posjećuje iz raznih razloga bolnicu. Osim toga, broj stanovništva sa dolaskom stranaca povećava, značajno, gotovo se možda u nekim danima i dvostruko poveća i to predstavlja veliko opterećenje. Tako da mi pred svaku sezonu u stvari se pripremamo u bolnici za jedan poseban režim rada kako bi mogli sve to, sve te usluge u stvari pružiti. Ljudi su generalno frustrirani, ali to nije samo osobitost naših građana, to je rezultat jedne sveopće krize, recesije i depresije koja karakterizira, ne znam, veći dio i Europe i svijeta. Loše se osjećaju zato što su im plaće male, možda nisu redovite, što su cijene visoke, u svakodnevnom životu možda i frustriraju komunalni problemi, politička nerealizirana obećanja, možda to što im se neka medicinska sestra nije nasmiješila možda na pultu, ali globalno gledano, ako se osvrnem prvenstveno na taj zdravstveni segment, mogu reći da usprkos toj sveopćoj krizi, najveći dio toga zdravstvenog sustava počiva u stvari na entuzijazmu samih zaposlenika koji su desetljećima u stvari majstori improvizacije i izvlače na maksimuma uvjetima nedostatka i sredstava i nedovoljnog broja i kadra, znači nedovoljnog broja zaposlenika. Tako da mislim da je to jedan u biti od razloga. Ja ne znam, možda ja nisam tipičan toliko meni, mislim da ti problemi s kojim se susrećemo mi svakodnevno u gradu nisu nešto što bi trebalo izazivati nekakve velike frustracije. Ja osobno nisam nešto u vezi toga previše frustriran. Dani u Dubrovniku su više manje jednake, ali takvi su i dani i kad živite u Zagrebu i radite, ne znam, na klinici ili radite u nekakvom drugom poduzeću, sve vam se to svodi znači na to radno vrijeme gdje ste praktično cijelo jutro i popodne na poslu i malo vremena imate i za sebe i za obitelj. I da živite, ne znam, i u centru Zagreba ili da ste rođeni, ne znam, na Manhattanu, isti problem bi imali. Ako ne nađete nekakvom organizacijom, znači svojom vremena, dovoljno slobodnog vremena za sebe, nikoga neće pronaći umjesto
vas i vaše frustracije niko neće riješiti. Za luda ako imate, ne znam, na raspolaganju 20 kazališta, 20 kina, svakodnevne koncerte, ako niste u mogućnosti ili niste se organizirali da to iskoristite. Ali? Dubrovnik u ljetnim mjesecima i Dubrovnik u zimskim mjesecima, to su dvije različite priče. Ali? Sad zavisi o vašem možda bioritmu i o tome što bolje podnosite. Ja osobno teže podnosim rad u ljetnim mjesecima, često je frustrirajuće provoditi dane u dežurstvu. Ljeti dok se možda neko od vaših kolega nakon završenog svog radnog vremena u 2, 3 ili ne znam 4 sata ide na kupanje, u slobodan svaki vikend prosječan. Liječnik sa 5 znači dežurstava mjesečno provede, znači u bolnici godišnje 2 mjeseca, ali to doslovno znači 2 mjeseca neprestanog boravka u bolnici od jutra znači do navečer, to mislim na ova 24-satna dežurstva. Sa nekakve strane posla lakše nam je u tim hladnijim recimo mjesecima jer imamo manje posla, to je evidentno i pritisak je manji. Ali Dubrovnik možda za razliku od ljeta tokom zime ne nudi toliki broj sadržaja, što opet može biti frustrirajuće za to domicilno stanovništvo. Ali mislim da ako hoćete naći nešto zanimljivo i ako se malo potrudite, ili da vam ne mora nužno biti loše ni u tim ostalim dijelovima godine. Te vlastite nekakve frustracije, svi su više manje frustrirani na ovaj ili onaj način, tu vam nažalost ne može pomoći ni najbolji liječnik, tu možete pomoći sami sebi prvenstveno. Ali? Morate malo poraditi prvenstveno na sebi i pronaći nekakav odušak za te svoje frustracije, jer u protivnom ćete imati gomilanim stresa velike probleme. Svjedoci smo znači da se incidencija, znači učestalost i broj slučajeva moždanog udara je sve veći. To je u svakom slučaju posljedica jednog nezdravog načina življenja, promjena znači načina života i izloženosti kontinuiranom stresu. To nije samo karakteristika Hrvatske, nego je karakteristika u biti svih razvijenih zemalja. Zbog toga su javnozdravstvene akcije usmjerene danas u pravcu uklanjanje, odnosno u smanjenje utjecaja tih faktora rizika, kako bi se smanjio rizik nastanka moždanog udara. Ono što znači svak za sebe može učiniti, to su kontrole, znači krvne slike, kontrole biokemijskih parametara, kontrola šećera, regulacija tlaka, regulacija tjelesne težine, što više fizičke znači aktivnosti i u što većoj mjeri izbjegavati stres ukoliko je to znači moguće. To sigurno spada u domenu liječnika obiteljske medicine i tu je njihova uloga nezamjenjiva. Pacijenti dolaze neurologu tek u onom trenutku kad se problem javi, jel? A problem u biti ne nastaje preko noći, nego se radi o višegodišnjem problemu, jel? Koji u jednom trenutku rezultira znači sa moždanim udarom. Imamo statističke znači podatke u Zavodu za javno zdravstvo koji sigurno pokazuje značajan porast. Jel? Znači broja ne samo moždanih udara, nego broja također i srčanih infarkta, broja također zloćudnih tumora, broja trauma, jel? Mislimo prvenstveno na prometne nesreće, tako da su to najčešći uzroci recimo i mortaliteta i morbiditeta u Hrvatskoj, jel? Ali i u zemljama znači zapadne Europe i Amerike. Mi sve više dijagnosticiramo takvih stanja zato što imamo na raspolaganju i suvremenije znači, dijagnostičke tehnike koje nam omogućuju da ta stanja, prvenstveno se to odnosi recimo na zloćudne tumore, dijagnosticiramo u najranijim fazama, pa smo i tu onda svjedoci svojevrsne eksplozije broja slučajeva takvih pacijenata. Međutim, rana dijagnoza sigurno za sobom vuče i mogućnost da se takva stanja kvalitetnije liječi, odnosno da se izliječi u određenom slučaju.
Znači, moje područje specijalizacije je neurologija. Za laike, znači, neurologija obično povezuju sa problema moždanog udara, ali radi se znači o biti najčešćem uz kardiovaskularne bolesti, srčane, znači infarkt. Najčešći je to uzrok smrtnosti u Hrvatskoj. A i sigurno najčešći uzrok invaliditeta. Sam moždani udar predstavlja u stvari jednu posljedicu čitavog niza faktora rizika koji do njega dovode, odnosno koji povećavaju rizik njegovog nastanka. Od izloženosti, znači, stresu, visokog i nereguliranog tlaka, šećera, gihta, visokih masnoća, postane sužene, znači, i aterosklerotskih promjena na krvnim žilama vrata, pa sve do problema, znači, sa srcem, u smislu nekakvih kardiomiopatija ili srčanih aritmija, koji povećavaju, znači, rizik, odnosno koji konačno mogu dovesti, između ostalog, do samog moždanog udara. Za kapacitete nečega što bi trebala imati jedna županijska, u stvari, bolnica, mislim da smo pružamo usluge čak koje su iznad standarda koji bi jedna županijska bolnica trebala pružati. Jel? U djelokrugu, znači, u opsega tog aktivnosti koju bi trebala raditi jedna županijska bolnica, sigurno ne spada ništa od ovoga što sam nabrojio. Ali s obzirom na našu prometnu izoliranost, gdje će se taj problem sigurno i povećavati ulaskom u Europsku uniju, smatrali smo da je to nešto što je neophodno, kako bi pružili jednu, u biti, najkvalitetniju u tim segmentima zdravstvenu zaštitu kako našim stanovnicima, ali Dubrovačko-neretvanske županije, tako i brojnim gostima koji su tu tokom cijele godine. No? Postoji jedna izreka da se loše piše onoj zemlji koju vode doktori, mislim, to baš i nije. Mislim da mi baš nismo da smo malo, prepoznatljivi smo u stvari po tome, pogotovo ako se vode psihijatri ili ne znam, mislim da to nije baš preporučljivo. Zašto je velik broj liječnika se našao u politici, jel? Ja osobno sebe ne vidim u politici, ni sada vjerujem da se to neće promijeniti ni u budućnosti. Možda zato što smo samim svojom edukacijom i takvim radom po tim uvjetima koji sam vam govorio postali majstori improvizacije i izdržljivi smo dosta, naučili smo se u stvari na jedan težak i rad koji ne uključuje znači rad od 7 do 3, nego uključuje razmišljanje praktično i o svojim pacijentima izvan toga vremena. I angažmane i subotom i nedjeljom i kad radite i kad ne radite, znači zahtjeva da se jednostavno cijeli predate. Jel? Da li u politici su te sve osobine dobroga liječnika iskorišteni na pravi način i da li dolaze do izražaja, o tome bi mogli diskutirati. Možda je problem i u tome što je zvanje političara u stvari danas postalo valjda i financijski najunosnije zvanje. Pa je možda i to jedan od razloga što nemamo problem sa odljevom znači liječnika na zapad, nego imamo problem sa odljevom liječnika u politiku. No? Mislim da prognoze što se tiče sad smrtnosti i invaliditeta od moždanog udara nisu tako crne. No? Mislim da će ulaskom u Europsku uniju u periodu sljedećih možda negdje 10 do 20 godina usvajanjem određenih pravila ponašanja, promjenama načina života, da će to imati značajnih implikacija i na učestalost ovih poremećaja. No? To je odlika u biti svakog razvijenog društva, a nadam se da je to nekakav cilj kojeg ćemo imati s vremenom dosegnuti.